Ljudi, bok! Dobrodošli u prvi vlogmas ikad na ovom kanalu. Nemam pojma uopće kako će ispasti, kako će izgledati. Mislim da ću snimati onako preko tjedna pa nešto će ispasti. Danas radim tek popodne, sada je negdje 10:05, prošlo 10:05 i odlučila sam napraviti malo reda tu po stanu, odnosno napraviti prostor za bor. Nisam još kupila sve ukrase, mislim da ću samo bor izvaditi i vidjeti da li mi uopće odgovara. Možda ću kupiti novi bor, imamo umjetni bor uglavnom, dakle nemamo, eko smo osviješteni kao. Tako da, nemam pojma, idem sad vidjeti šta ću napraviti i zapravo što mi sve treba od novih ukrasa, jer imam ideju da onako napravim bor da bude onako kompletno srebrno-bijeli, pa mislim da nemam dovoljno tih kuglica, odnosno ukrasa koji su dosta neutralni, pa mislim da ću fakat morati ići kupiti nešto, budemo vidjeli. Znači, ja ću se ubiti, ja ću plakat. Znači, premještala sam onako stvari da napravim za taj glupi bor mjesta i šta mi se desilo, popadale su mi svoje olizalice za koje me čak nije brigala i šalica mi je pukla, ona božićna šalica što sam vam pokazivala. Isuse, fakat ću plakat ću je. Znači, zapravo sam išla raditi mjesto za ovaj glupi bor, zbog tebe mi je pala šalica. Aha, dobro, sad si fokusiran, dakle i dalje si glup. Dakle, radila sam mjesto gdje ću staviti zapravo bor. Mislim da ću ga danas samo postaviti, a ukrase nemam pojma, vjerojatno ću ići naknadno kupiti. Ali ljudi moji, ja sam tako tužna još uvijek zbog one šalice. Baš sam tužna. I evo ga, bor je gotov, malo ide u koso, nemam pojma kak da to popravim jer, ne znam, prečvrsto je uopće da bi izravnala i to nemam pojma kaj ću napraviti, doslovno mi ovaj taj vrh glupi mi ide u kosu i nemam pojma kaj da napravim s njim, ali nema veze. Mislim da kad stavim ukrase da će biti ok. I zapravo nije tako loš, ja sam mislila da je puno gori, da je puno ružniji. Po mom sjećanju, mislim da neću kupovati novi bor, da će ovaj biti čisto dobar. Znači, evo mog malog pomagača koji mi nije apsolutno ništa pomogao. Kak si mi pomogao da bor razmontiram? Nikako, ha? Inače, ovo je njegova poza, onako 90% vremena tu na njegovom jastučiću. Hej, kuku! I okitila sam bor, izmontirala sam ga, smontirala, postavila sam bor, ali nisam ga okitila zato što sam skužila da ga ne mogu krenuti kititi jer želim kupiti onaj sprej koji kad posprejate izgleda kao da je snijeg pao na bor. To moram ići, ja mislim da ima, vidjela sam, čini mi se u Sparu, Interšparu, znam da sam negdje vidjela nedavno. I mislila sam otići prije posla do Offertissime, nemam pojma kaj tamo imaju, tražim te nekakve bijelo-srebrne ukrase, ni sama ne znam kaj točno želim zapravo, kada vidim ću znat. Ali mislim da za danas je to, tako da sutra nastavljam i nadam se da ću ga sutra onda, da ću zapravo do sutra naći sve te ukrase pa da ću ga uspjeti okititi. A danas je tako čudan dan, dakle jučer je bilo -4 vani, sad je 16. Dobro, nije 16, ali onak 13 stupnjeva je mislim, katastrofa. Toliko o tom božićnom zimskom vremenu, inače ja volim kad je full hladno vani u ovo doba, baš mi odgovara, ali sad onak tako puše i tak je neka južina, onak, ne sviđa mi se, nikako. Ljudi, bok, danas je drugi dan da ćemo pokušati okitit bor. Danas je utorak ujutro, nemam pojma koji datum. Uglavnom, bila sam u Offertissimi i kupila sam jako puno ukrasa, tako da ću vam pokazati što sam sve nabavila. Ne znam što mi je s glasom. Užasno sam umorna, užasno sam iscrpljena. Naživcirala sam se sa Overseas Express dostavom, Overseas UPS, kako god da se zovu. Sad ću im napraviti totalnu antireklamu, zato što zaslužuju.
ali ne poštuju rokove, ne poštuju apsolutno ništa. Kažu da su pokušali dostaviti, dakle, kao dok sam ja bila doma, dakle, bila sam doma, oni kažu da su bili, nisu bili, nitko nije zvonio, niti me nitko pokušao nazvati. Paket mi je trebao stići još jučer zbog nekakvog deadline-a, međutim, nebitno. Držimo fige da danas dođe. Mi ćemo pokušati okititi Bor, to ne da ćemo pokušati, nego ćemo to danas i napraviti. A sad ću vam pokazati što sam sve kupila u Offertisemi. Dakle, ovako, kupila sam cijelu ovu vreću, samo ću vam reći, potrošila sam ravno 100 kuna, pardon, potrošila sam ravno 100 kuna i stvarno sam kupila jako puno stvari. Ok, dakle, kupila sam ove čiče miče, kak se to zove, ovo šuškavo ukrasno što ide, dakle, oko Bora. I kupila sam ovaj sprej za Bor. Dakle, to je kao umjetni snijeg, ono što sam zapravo rekla da bi voljela nabaviti. Uzela sam jako puno kuglica. Dakle, to je sve bilo za neke smiješne novce. Ja sad, ne znam di mi je račun. Ja mislim da je ovo bilo tipa onak 10 kuna. Ovo je isto bilo 10 kuna, ove su iste. Kupila sam male boriće. Mislim, ovo je meni pre-cute. Kupila sam sve bijelo zato što u principu imam jako puno srebrnih ukrasa pa ću to kombinirati. Još jedne manje kuglice. I još jedne manje kuglice. Uzela sam ovu zvijezdu. Ona će ići, dakle, na vrh Bora. I kupila sam još 2 šalice, s obzirom da ste vidjeli da sam ja jučer uspjela razbiti razbila sam onu šalicu svoju omiljenu. Ovo su stvarno bile cjenovno pristupačne šalice, uzela sam odmah 2 za svaki slučaj. Ova je bila 9 kuna negdje i stvarno, ova mi je jako slatka, ova mi je čak draža od ove druge. I ova je bila možda 1-2 kune skuplja, negdje 12 kuna, piše Merry Christmas, ima ovako kao lampice. I ovi nekakvi, ne znam, patuljci ili što god da je, su kao na šalici. Baš je pre-cute. Evo ga, Bor je gotov. Opa, skoro sam pala. Malo je svinjaci, moram sad počistiti ovaj snijeg tu, kao što vidite, ali malo mi ide u kosobor, uopće nemam pojma kako da to riješim, jer sam ga već pokušavala namjestiti, ali jako mi se sviđa, baš sam sretna jer sam godinama sam htjela onako baš snježno bijeli Bor i mislim da ovo sad lijepo izgleda. Čekajte da upalim svjetla, to jest da zgasnem svjetla. Joj, da, predivno je. Baš je lijepi. Baš sam zadovoljna. Ful sam sretna, dakle stigao je paket, sam da vam pokažem u kakvom je to stanju došlo. Dakle, izubijan je, a unutra je jedan mehanizam, nadam se da je sve u redu. Hvala Bogu, paketić je netaknut koliko im, dakle ovo mi je došlo, sad ću vam pokazati što se nalazi unutra. Kako to otvorim? Teško je s jednom rukom. Aha, seljober. Morala sam s 2 ruke. Ajme, kako je lijepi. Znači, došao mi je satić i narukvica. Ajme, prekrasno. Baš je lijepi. Jedva čekam da ga isprobam. Trenutno čekam prijevoz, idem kod svojih, idem se malo hengati.
Malo mi je dosadno pa rekao da vam malo vlogam. Užasno je čudno zato što me ljudi gledaju kaj radim. Ovdje u Hrvatskoj je to jako fascinantno, odnosno vidjeti orak ljude koji drže kameru prema sebi koji vlogaju. Uglavnom danas je opet fino zahladilo, vratila nam se prava zima, nema više one glupe južine, ono je bilo prestrašno. I tak, javim vam se zapravo od svog drugog doma. Boris, di si? Ne valja. Pa ne možeš upotiti. Dakle, ovo je tak smiješno, gledajte. Moris? Kaj radiš? Kaj to imam? Šta to imam? Čekaj, ćemo se zajedno snimiti. Ajde sjedni, Moris, dođi. Dođi. Moris? Di si, Moris? Moris, šta to imam? Moris? Oh. Nisam uopće mislila vlogati ovaj dio. Samo da vam pokažem. Opet me svi čudno gledaju. Samo sam htjela pokazati kako su lijepo uredili grad, ali definitivno planiram otići pošteno na advent pa ću vam snimiti. Ovo sam samo htjela pokazati kako je grad zapravo sređen. Vidi. Gle nereda. Evo me doma, konačno došla. Kosa mi je očajna, moram je uprati danas. Dakle, išla sam zapravo na trgu Miller i odlučila sam malo onako prošetati. Stvarno ima jako puno ljudi, s obzirom da je danas, odnosno da je preko tjedna jako puno ljudi i nisam planirala baš previše hodati, ali htjela sam samo malo pokazati da vidite zapravo kako centar Zagreba izgleda u ovo doba. Mislim da ću ići sljedeći tjedan, nadam se da ću ići, iskreno ne mogu vjerovati, znači još ovaj tjedan i sljedeći tjedan, ako se ne varam, da ovaj i sljedeći tjedan će biti, nisam u fokusu, ovaj i sljedeći tjedan i onda je Božić, dakle Božić pada u, sam ja to dobro procijenila, da u nedjelju, ok, uglavnom jako je brzo Božić, jako mi je brzo proletilo ovo vrijeme, ali eto, dobro, nema veze. Ja se nadam da ću stići sve napraviti što sam si zacrtala. Ja mislim da je to za današnji vlogmas. Prvi mi je put da snimam vlogmas, tako da budite blagi. Ako vam se sviđa ovakav tip videa, dajte like, pretplatite se na kanal ukoliko već niste i obavezno mi pišite ispod u komentare da li vam se sviđa ovakav video i da li možda želite da još snimam u budući, dakle, vlogova. Možda ću snimiti još, nadam se da budem zapravo, ako stignemo, nadam se da ću stići, još jedan vlogmas, ali eto, kažem, potrudit ću se, a vi mi obavezno pišite što mislite o ovakvim videima. To bi bilo dakle sve za danas. Hvala vam na gledanju i mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!